Kandelabere, znači, očekuje se ovdje neki prosvjedi kad dođe, ili mislim, mi smo se ne volimo ništa. Može, slobodno. To su moja pitanja, recimo. Pojedno. Ja bih to htio snimiti. Posjeti za kandelabere. Ja bih mogao to snimiti. Može li snimiti. Gospodine gradonačelniče, zašto kasne radovi na sanaciji rive? Navodno postoje neke primjedbe ovdje lokalnih ugostitelja na luci, oni su nezadovoljni zbog toga. Pa evo, ja ovim putem se ispričavam svim tim nezadovoljnima, ovakvi poslovi se rade jednom u 100 godina. Eto, u naredna 2 tjedna do 3 će sve biti gotovo i imat ćemo bolju infrastrukturu, a samim tim sutra i bolje mogućnosti za rad. Što se tiče ugovora, po ugovoru kompletna infrastruktura, javna rasvjeta, voda, ormarići trebala bi biti gotova do 26. lipnja. Malo se kasni sa kamenim opločavanjem, to u naredno 2 tjedna je gotovo. Županijska uprava za ceste 13. dolazi i presulači se kompletna riva sa novim asfaltom. I eto vidimo tamo onaj, ja mislim, vikend 25. lipnja će to biti gotovo. Na dan državnosti. Na dan državnosti, da. Planirate postaviti 35 novih kandelabera, replika čini mi se iz vremena Austro-Ugarske, očekujete li prosvjede kao komični primjer? Pa slušajte, da, stari kandelaberi, stari 100 godina, replike njihove, normalno da će biti ovdje ljudi koji će reći da je to staromodno, da treba nešto moderno, ali mi uvažavamo svačije mišljenje, demokracija je na dijelu. I pitanje parkinga u gradu Visu ovdje tijekom turističke sezone, znamo za prošlogodišnje probleme, kako ste te probleme riješili za ugode? Pa evo, vi ćete sad dobiti ekskluzivnu izjavu moju, evo danas je potpisan ugovor sa vinogradarom, mi smo, odnosno komunalna tvrtka Gradina je ušla u posjed, ona će to sve očistiti i započet ćemo sa radom u naredna 2-3 dana, znači parkiralište vinograda. Znači li to za vlasnike ovih kartica za parking da će oni imati besplatan parking u prostoru vinogradara ili će i oni morati to plaćati? Pa to ćemo sve još malo ćemo o tome svemu razmisliti. Vjerovatno ljudi koji su u ovoj zoni, ajmo reći rive, će imati besplatno parkiranje, a ovi drugi će imati uz određenu naknadu. Znači i komižani također će plaćati parking kad budu putovali, dolazili u Vis, putovali negdje dalje? Tako je, mi znamo da zadnje 2 godine nitko nije plaćao i znamo da tamo trebamo 3 smjene raditi, neće se ići na neku veliku cijenu, ali nešto će treba plaćati.